Toliko o politici, barem u ovom dnevniku, ona će nas naime u danima koji slijede itekako pratiti. Prelazimo sada na nešto sasvim drugačije i životnije. Irena Orlović, majka je djevojčice s teškoćama u razvoju koja je u želji da pomogne djeci s teškoćama u razvoju i svim roditeljima, osmislila aplikaciju Pametnica. Tu aplikaciju koja razvija dječju inteligenciju prepoznali su i u dječjem vrtiću Maslina u Kaštel Štafiliću. Priča je ovo Jelene Tešije. Mališani u kaštelanskom dječjem vrtiću Maslina od ove se godine igraju na nešto drugačiji način. Imamo ovako jednu sliku raka i sad vidiš kad imamo ribu i tu vidimo nacrtano, znači R i B, A i koje prvo slovo je R i onda tu moraš staviti R rak i R riba. Igru koju šestogodišnjak Vito objašnjava kao još tisuću drugih različitih materijala za rad s djecom osmislila Irena Orlović, majka djevojčice s teškoćama u razvoju koja je odlučila sama pomoći svojoj djevojčici u njezinom intelektualnom i emocionalnom razvoju. Kroz igru s Mateom sam sve više osvještavala kasnije kroz igru sa svojim trećim djetetom što je zapravo važno i kako zapravo mi, roditelji, možemo utjecati na razvoj mozga naše djece. Jer najveća odgovornost za to leži upravo na roditeljima. U periodu kad mi je bilo najteže, ja sam išla sjeza kompjuter i crtala sam radne materijale, osmišljavala kako to ponuditi drugim roditeljima. Tako je nastala Pametnica. Osim što pomažu emocionalnom i intelektualnom razvoju djece, Irenini materijali za igru i učenje, uz to su i zabavni, pa ih mališani jako vole. Sviđa mi se to radi, zato jer mi je to zabavno. Najveće mi je gud dobiti bingo. I uvijek mi je najzabavnija, zato neka može nam to biti kao igračke i da budemo pametni. Kreativnošću koju Pametnica kod djece budi, oduševljene su i tete u vrtiću. Djeca su zapravo sretna jer imaju igru koja, prvo koja je zabavna, igru gdje ne mogu pogriješiti, igru gdje uče misliti. Onda smo im tako malo približili te životinje, približili smo im malo priču o slovima i onda smo tako zajedno krenuli u tu priču, istraživanje i stvaranje novih pričic. Dobra je to priprema i za školske napore koji ovu djecu uskoro očekuju. Vidimo da je to uspješno, da je dobro, djeca lijepo reagiraju, otvorena su, njihova mašta radi, znači samo trebamo nastaviti u tom smjeru. Jer su, kaže Irena, djeca genijalna i puno toga mogu. Treba samo vjerovati u njih. Jelena Tešija, N1, Kaštela.